jeste tajna i sila i ljepota njegove riječi. Čak su i doušnici, ili kako bi se to danas reklo, špijuni, koji su ga uhodili po zapovjesima njihovih nalogodavaca, prvosveštenika, književnika i fariseja, lovili ga u riječ. I onda i oni, vidite, čak sa nekakvom bolesnom namjerom, pristupivši i slušajući ga vrlo špijunski, vrlo pažljivo, vraćali su se, pa kažu, nikad čovjek nije govorio kao ovaj čovjek. Čak su zaboravljali, kako to imamo u Svetom Evanđelju, zaboravljali da jedu i da piju, možete zamisliti. Kakva tajna, kakva sila, kakvo ukrepljenje. Imamo mi to i danas u tim, da kažemo, izvrnutim varijantama, pa recimo ova naša omladina, oni zaglave po 2-3 dana na tim festivalima. Tamo da vam kažem, nisu to više, oni teže da budu kao nekakvi duhovni događaji, muzički festivali, ali nema tu ono pečenja, roštilja, ne, tu su bočice vode, nešto se malo mućne, unutra imaju ti neki praškovi, i oni po 2-3 dana, znate, ništa, ne jedu. Pa zovite ga kako ćete, ima široka je to lepeza, ima raznih nekih skraćenica, ali vidite, to traje, zaborave kući da odu. Naravno, to je druga strana medalje. Dakle, ljudska priroda ima potrebu da se hrani nečim, a da to nije uvijek tjelesna hrana. Imamo potrebu za slovom, za riječju, jer smo mi i stvoreni riječi. Pazite sad ovo. Ja tako kaže se, reče i bi. Ajde ovako, mislim, to su tajne nad kojima može čovjek onako da se zaustavi, da ih se ozrcava, duboki su, ali prosto onako malo da to napipamo, brza neka lagana masaža, dakle, nama riječ nije strana. Ovo vrijeme danas je brutalno u neosjetljivosti, ali recimo imate ljude koji vole poeziju, ta magija, ritma, boje, rime. Znaju ljudi ozbiljno da se zanesu riječju ili recimo nekakva sila demagogije. Pa evo i danas, kogod hoće da nas prevari, on mora riječju da se služi, tako? Kada laže, mora nešto da priča, tako? Moraš me prevariti, a varaš me riječju. Dakle, kao ljudi, vrlo smo osjetljivi na riječ. Bitna nam je, pomjera nas. Zato je jako bitno da preispitamo sebe, jako je to bitno, kakav je naš odnos prema svetinji. Ajmo sad, napuštamo sve ove ljudske riječi i pristupamo onome koji jeste riječ i koji nam govori riječi spasenja. Kakav je naš odnos prema svetinji riječi? Evo da vam dam primjer kako to može da izgleda i vrlo često upravo izgleda tako. Mi recimo poštujemo svetinje naše vjere i crkve. Poštujemo hramove, zadužbine, poštujemo svete mošti, je tako? Imamo tu kulturu poštovanja, evo mi ovdje, slava Bogu, imamo koga da poštujemo i kome da se poklonimo, pa nije nam daleko i da odemo i češće da uzmemo blagoslove od svetih čivota, onda svete ikone, čudotvorne. Da, pazite, poštujemo i svetinju
pričešća tijela i krvi. Slava Bogu, u ove naše dane obnavlja se ta svijest o neophodnosti da budemo pričešćeni tijelom i krvlju. Međutim, osjeća se ta neka slabost, opet da ponovim, nije to loša namjera, nego prosto valjda neko neznanje ili nepažnja koja nas drži u neznanju, jer crkva to ne krije, pa da kažemo, pa vidiš, ja da mi je neko rekao, ja bih to i prihvatio. Ne, crkva to i tekako otkriva i vrlo snažne akcente drži na riječ. Evo vam dajem primjer, u oltaru na svetoj časnoj trpezi stoji samo ta knjiga, je tako? Ne držimo ćivote svetitelja na svetim prestolima. Možemo po neku česticu, ali centralno mjesto zauzima knjiga, je tako? Sveto evanđelje. To jest riječ. Jer knjiga je život, kao što recimo u Ostrogu imamo život, a kad ga otvorimo, unutra je svetinja. To jest tijelo svetitelja, ili kosti, to jest mošti, moćne kosti. Dakle, nešto kroz što se projavljuje božanska sila. A vidite, šta može da bude provodljivije za božansku silu od njegove riječi? Zar ne? I sveto evanđelje, ono je život. I mi kad ga otvorimo, unutra su mošti. Znate, slovesne mošti, dakle, Božje riječi. Tako naša crkva vjeruje, vidite, ovo nije neki moj privatni doživljaj ili neko moje ubjeđenje, to je vjera crkve. Vidite, evo, navodim vam primjer, sve svete tajne, od krštenja, vjenčanja, hirotomije. Pazite, ako polažemo novog episkopa, mi mu stavljamo evanđelje na glavu. Je li tako? Evanđelje.